Vrijeme je za naš prilog Dobra knjiga, a meni je drago što mogu ovdje s nama predstaviti, odnosno vama predstaviti, našu suradnicu iz kršćanske sadašnjosti, Tihanu Pšenko Miloš. Tihana, dobrodošla. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim gledateljima. Danas si nam pripremila predstaviti jednu fantastičnu knjigu s kojima su se mnogi susreli, a nadam se da nakon ovoga priloga će mnogi poželjeti susresti se s njome, pročitati je i zasigurno obogatiti svoj život. Pa evo, ja se nadam da ću uspjeti barem malo približiti ovu knjigu, naslova Liječnik i duša, a riječ je o trećem dopunjenom izdanju jedne od najpoznatijih knjiga Viktora Emila Frankla, u kojem su najcjelovitije obrađene teze Franklove logoterapije i egzistencijske analize. Tu su evo i osnovni pojmovi, antropološki pojmovi i tumačenja jednih temeljnih pokretačkih snaga čovjeka koje ga prema Franklu usmjeravaju prema vrijednostima, a one pak prema smislu. Sam Frankl svoju teoriju nije izgradio na nekakvim apstrakcijama, nego na dubokom životnom iskustvu. Kao Židov bio je zatočen u Auschwitzu i zapravo tamo, on kasnije govori i svjedoči, u životu je uočio i sam proživio koliko je zapravo traganje za smislom i imanje smisla u životu ono temeljno bez kojega život na kraju nema smisla. Konkretno, on je gledao zatočenike tog strašnog logora u Auschwitzu, oni koji su sačuvali tu vjeru u vrijednosti, u smisao, u snagu života, ljepotu života, oni su preživjeli. A gledao je s druge strane mnoge koji su fizički bili itekako jaki i za njih bi čovjek prije po nekoj logici rekao da će preživjeti sve te strahote, a koji su zapravo se predali i izgubili tu bitku sa smislom. Pa još nekoliko crtica o samome autoru. Evo, Viktor Emil Frankl vrlo je poznato ime u psihoterapiji u cijelom svijetu i zapravo fascinacija njegovim učenjem, odnosno ključnom odrednicom usmjerenju prema smislu, traje negdje od sredine 20. stoljeća. Bio je profesor neurologije i psihoterapije na Bečkom sveučilištu, kasnije profesor logoterapije na Američkom međunarodnom sveučilištu, pa i Harvardu, i poznat je kao utemeljitelj same logoterapije. Evo, spomenuli ste jednu zanimljivu crticu iz njegova života, a to je da je preživio logor tijekom Drugog svjetskog rata, no u istom tom logoru izgubio je zapravo i mnoge članove svoje obitelji. Tako da patnje koje je gledao nisu bile samo patnje ostalih drugih ljudi, njemu nepoznatih u tom logoru, već i njemu vrlo bliskih osoba. Kasnije, kada je pisao i govorio o tim teškim stradanjima, rekao je zapravo da su preživjeli oni koji su imali vjeru u smisao. Upravo je ta vjera u smisao, taj smisao koji su vidjeli tijekom cijele te teške situacije, dao im snagu da prežive. Evo, upravo tu su ti temelji logoterapije u kojima je kasnije mnogo toga duboko napisao. Ova knjiga nije, dragi gledateljice, dragi gledatelji, samo za stručnjake, za psihijatre, za psihoterapeute, nego je namijenjena svima i laka je za čitanje. I u njoj će mnogi pronaći, kao što sam i u uvodu istaknuo, dobre recepte za svoje živote. Danas, evo, živimo doista u sličnim situacijama, egzistencijalno gledano, punima straha, punima tjeskobe, nesigurnosti, neizvjesne budućnosti s obzirom na ovu pandemiju i s obzirom na posljedice potresa koje je on ostavio, ne samo na starije, nego tek ćemo vidjeti negdje u budućnosti posljedice koje su te dvije stvarnosti u kojima sada živimo, potres i pandemija, ostavile na našu djecu. Još nekoliko, evo, riječi. Ova knjiga, to je treće izdanje, dopunjeno, što je to novo što može se pronaći u njoj? Pa evo, ovo treće dopunjeno izdanje Liječnika i duše dolazi nakon prvoga iz 1990. A i prvo je nakon Franklove smrti 1997. godine. Možemo reći da je posebno primjerice po tome što se u jednom svesku prvi put nalazi središnji tekst pod naslovom 10 teza o osobi. U njemu Frankl zapravo sažima čitavu sliku čovjeka u jednoj najkoncentriranijoj formi. Te se teze zapravo ubrajaju u jedne
temeljne filozofsko-antropološke pojmove same logoterapije i egzistencijske analize. Evo, knjiga je zapravo je dosta stručna i ona se koristi kao udžbenik na mnogim studijima, ali kao što ste spomenuli, mogu je čitati i širi krugovi, jer posebno su zanimljivi primjerice sami primjeri kroz koje Frankl objašnjava neke možda i složenije teze iz same logoterapije, psihoterapije. Pa upravo na tim primjerima, evo, možda čitatelji mogu pronaći i nešto što će njima pomoći u njihovim konkretnim teškoćama, životnim situacijama. Tihana, hvala lijepa što ste nam predstavili ovu knjigu. Za drugi puta vidite, dragi gledateljice, dragi gledatelji, ovu jednu drugu ovdje na stolu, ali tu ćemo predstaviti drugi puta. Knjiga se može, evo, može se nabaviti u knjižarama kršćanske sadašnjosti i sve informacije stoje na vašem webu. A mi ćemo dalje nastaviti u našim emisijama u Bijeloj hronici, predstavljati vam dobre knjige, za vas dobre ljude i poticati vas da ih čitate, jer kaže jedna izreka, ono si što čitaš. Pa, čitajmo dobro.